Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti Mreže TV. U Dupcu se napokon montiraju modularni objekti u koje će se smjestiti obrtnici s Borongaja. Ti će objekti zamijeniti Borongaj s novom lokacijom, točnije tržnicom na Dupcu. Zadovoljni su i obrtnici s Borongaja koji preseljenje s nestrpljenjem očekuju. Tržnica na Borongaju uskoro odlazi u zaborav, ali zato razloga za brigom nemaju obrtnici koji su tamo već godinama. Nova lokacija namijenjena obrtnicima bit će na tržnici Dubec koja će imati bolje uvjete. Tijekom prošle godine smo napravili kompletni građevinski radovi u smislu ovoga komunalne infrastrukture, izgradnje same nadstrešnice, uređivanje terena, a krajem prošle godine je također raspisan natječaj i to u drugom postupku ovoga za izgradnju samih modula na tržnici. I evo, uskoro očekujemo ovoga da će sami radovi biti ovoga pri kraju. Nova tržnica će definitivno nadmašiti izgled stare tržnice na Borongaju. Ovo je prva kapitalna investicija ovoga u samim tržnicama u Zagrebu nakon 15 godina i dakako da će ta lokacija na Dubcu biti ovoga u potpunosti natkrivena. Voditelj podružnice tržnice Zagreb napominje kako će nova tržnica koštati nešto više od 3 milijuna kuna koji je financirao Zagrebački holding tržnice Zagreb. Dodaje kako se obrtnici vesele novoj tržnici. Komitenti sa Borongaja su zadovoljni. Ono što slijedi uskoro ovoga razgovor sa njima, da pripremimo na vrijeme da se presele sa Borongaja, očekujemo negdje do kraja travnja da će ovoga, što će samih građevinskih radova i postave modula, priključka svih instalacija, struje i vode biti ovoga apsolutno završeno, tako da u ovom međuprostoru ćemo obaviti razgovore i sa našim komitentima, da i oni imaju jedno određeno vrijeme da se mogu pripremiti za prelazak sa Borongaja na Dubec. Saznali smo iz prve ruke što jedna od vlasnica obrta očekuje od nove tržnice. Mi samo se nadamo da ćemo biti zadovoljeni sa kvadraturom objekta, jer tu koristimo, kao što vidite, vanjsku prodaju, da će tamo biti mogućnost vanjskog izlaganja ili zadovoljavanja kvadrature. Tržnica Borongaj ostaće svima u lijepome sjećanju, jer Gradski ured za strategijsko planiranje i razvoj grada zasigurno ima već nešto novo u planu za tu lokaciju. Što se Borongaja tiče, dakle, bit ćemo u tom trenutku kad se oni presele ovoga, očistiti tu lokaciju, ovoga urediti je, dakle sad je trenutno na toj lokaciji ovoga su značajna parkirališna mjesta, vidimo sami koliki je nedostatak parkirališnih mjesta u gradu Zagrebu, najvjerojatnije, a to ćemo vidjeti u suradnji sa nadležnim gradskim uredom za izgradnju grada, najvjerojatnije će se ostali dio lokacije gdje su oni bili ovoga pretvoriti trenutno u parkiralište, a vidjet ćemo sa nadležnim gradskim uredom za strategijsko planiranje što je osmišljeno točno na toj lokaciji. Tržnica Dubec svoja bi vrata trebala otvoriti krajem travnja ove godine. Završena je još jedna energetska obnova na području Zagrebačke županije. Riječ je o obnovi Doma zdravlja ispostava Vrbovec. Žitelji Vrbovca doista mogu biti zadovoljni. Uskoro kreće energetska obnova Vrbovečke srednje škole u iznosu od gotovo 14 milijuna kuna. Žitelji Vrbovca i okolnih naselja nakon punih 7 mjeseci dobili su novi stari dom zdravlja koji je energetski učinkovitiji, topliji i štedljiviji. Sredstva uložena u energetsku obnovu iznose 3 milijuna i 100 tisuća kuna. Od čega županija osigurala oko 1,5 milijuna, jedan fond za sufinanciranje EU projekata oko 500 tisuća i ostatak 1,100 milijuna su bespovratna EU sredstva. Time smo dobili energetsku obnovu na način da praktički uštede u grijanju bit će 60%, da će biti štednja ili uštede u električnoj energiji u rasvjeti 55%, da će smanjenje emisije CO2 će biti 81%, što znači ne samo da štedimo na energentima, nego štitimo i okoliš. Mislim da evo, mi, a posebno žitelji, nadam se i grad, su zadovoljni ovakvim pristupom. Moram reći da ovo nije jedini objekt u zdravstvu kojeg na taj način energetski obnavljamo. Za sad je evo, u tijeku su radovi u Jastrebarskom, ali i u gradu Zaprešiću. Zagrebačka županija zdravstvo je stavila na prvo mjesto, no nisu problem uvjeti u kojima liječnici rade, već je problem nedostatak liječničkog kadra. Od nas nije puno otišlo doktora koji su stalno zaposleni. Mi imamo vrlo veliku fluktuaciju mladih doktora, dakle, kojima je dom zdravlja međustanica do čekanja specijalizacije u bolnici. I tu je naš veliki problem. Dakle,
ne možemo kvalitetno pripremiti doktore da prihvate ordinaciju u kojoj će skrbiti za svoje pacijente. To su doktori na neki način u prolazu i tu je naš najveći problem. A onaj problem koji se, budući smo izašli iz mreže grada Zagreba glede specijalistike, mi danas recimo, evo samo da vam kažem, da imamo uvjete da možemo ugovoriti 19 internista na području Zagrebačke županije, mi nemamo nijednog. Dakle, to će biti u budućnosti sigurno vrlo veliki problem zadržati dostupnost i kvalitetu zdravstvene zaštite kako građani Zagrebačke županije zaslužuju. Bez obzira na probleme, novim domom zdravlja ispostava Vrbovec zadovoljni su i građani. Baš je ovoga lijepo sad izgleda. To je nekad bilo sve natrpano, sve to ovoga nije bilo onak kako bi trebalo biti. Sad se stvarno to lijepo obnovljeno, posebni ulaz, energija valjda se isto uštedi koliko ja znam. Sve je stvarno super. Bilo bi lijepo da je tu još malo više i ovoga parkirališta, imamo ga gore, jel? Ali to je ono kad starci ti prilaze, onda moraju hodati, to je još jedno da se to složilo, to bi bilo onda super. Zadovoljan sam. Bilo je prije malo lošije, ali je osoblje bilo dobro i tako, ali sada je puno bolje, imamo grijanje unutra. Lijepo, sve uredno. U tijeku su brojne energetske obnove, a županija prijavljuje i druge projekte, posebice škole i sportske dvorane. Trenutno je prijavljeno 5 škola čija je ukupna vrijednost energetske obnove 64 milijuna kuna. Županija je dobila odobrenje i za obnovu škole u Velikoj Gorici, gdje uskoro kreću radovi. A kreće i energetska obnova srednje škole u Vrbovcu vrijedna gotovo 14 milijuna kuna. Imamo nekoliko institucija iz grada, sve su energetske obnovljene. Znači, govorimo o vrtiću i prvoj osnovnoj školi koju je obnovio grad Vrbovec i evo o domu zdravlja i srednjoj školi Vrbovec i dvorani koju će obnoviti županija. Tako da stvarno možemo biti jako zadovoljni, cijeli centar Vrbovca, ova stara jezgra, sve te javne zgrade bit će energetski obnovljene. Jednostavno, kada kažem, zahvala županiji, vidjeli ste tome kako sam je nabrajao, dvije smo zgrade tu mi obnovili, dvije će obnoviti županija, prema tome vidimo da županija zapravo ulaže po jednakom dinamikom u grad Vrbovec kao što to ulaže sam grad Vrbovec. Za Zagrebačku županiju može se reći da je predvodnica u Hrvatskoj po izgradnji i obnovi zdravstvenih i drugih objekata, a uz pomoć države i županije se nadaju da će ovim tempom nastaviti i dalje. Mjesno groblje u Popovači trenutno je popunjeno preko 90%. Kako bi osigurali njegovo proširenje na postojećoj lokaciji, Popovača je morala ispregovarati kupnju okolnog slobodnog zemljišta, što je gradski proračun stajalo poprilično novaca. No centralno groblje grada Popovače zahtijevalo je i brojne druge radove, kako bi ono bilo primjereno uređeno. Grad Popovača, točnije tamošnja komunalna tvrtka Komunalni servisi Popovača, proteklih su dana obavljali opsežne radove na mjesnom groblju u Popovači. Ovi dana je započeti radovi prije svega u ograđivanju kompletnog prostora budućeg i sadašnjeg i budućeg groblja, a isto tako uredili smo i onaj problem vezan za odlaganje otpada prije svega sa groblja. Popovača je svim tim radovima prije svega uvela reda u odlaganje otpada s groblja. Ono će uskoro biti omeđeno i novom ogradom, budući je prijašnja odzelenila, bila oronula i uvela. Komunalni servisi će ovih dana izvršiti postavljanje nove ograde koja će prije svega služiti obavezi ograđivanja i zaštite od ulaska na grobno mjesto, a isto tako će i napraviti bolje uvjete i parkiranja, a isto tako i ulaza u samo groblje. Planiraju se i neki radovi na mrtvačnici te uvođenje razglasa, a povećana je i sigurnost na groblju postavljanjem videonadzora, istaknuo je gradonačelnik Mišković. Prije svega zbog problema koji se ovdje često događaju, a to je i policija na neki način tražila, bile su česte provale u vozila na ovom prostoru parkiranja, pogotovo u podnevnim večernim satima, a isto tako i devastacija po grobovima. Osim vidljivih promjena na groblju, Popovača je uspjela riješiti i pitanje zemljišta za njegovo prijeko potrebno proširenje, budući je sadašnji raspoloživi prostor na groblju gotovo popunjen. Grad Popovača je u prošle godine uspio otkupiti zemljište
u okruženju radi se gotovo o hektaru zemljišta, s čime smo zadovoljili potrebe, ajmo reći, za nekakvu danju budućnost širenja groblja na području grada Popovače. Za kupnju te zemlje Popovače izdvojila 1 000 000 kuna, istaknuo je Mišković, no dodao je kako bi puno skuplje bilo da je grad morao ići raditi groblje na nekoj novoj lokaciji. Mjesni odbori Tugonice i Podgrađa organizirali su zbor građana koji je održan u vatrogasnom domu u Tugonici i to s glavnom temom: aktualna situacija oko odlagališta otpada u Tugonici i njegova sanacija. To smetlište je prema svim najavama trebalo biti zatvoreno sa zadnjim danom prošle godine i ta odluka je objavljena u Narodnim novinama. Iz nepoznatih razloga ta je odluka početkom veljače proglašena pogrešnom, te se otpad i dalje dovozi. Prema najavama Ministarstva zaštite okoliša i energetike te druge odgovorne službe, bilo je predviđeno da će se u paketu zatvoriti nekoliko odlagališta otpada na području Krapinsko-zagorske županije, između kojih je odlagalište neopasnog otpada u Tugojnici. Godinu dana smo prenasali sve ono što je ministarstvo nadležno komuniciralo, sve one tvrdnje koje su pomoćnici najavljivali, i jednostavno je toga šok za mjesec dana, da bi 22. Bila objavljena nova odluka, odnosno ispravak gdje točno piše da je zbog niza štamparskih greška Tugonica slučajno stavljena u prvu odluku da se gasi, ona se izbacuje van i Tugonica s tim aktom, znači, jednostavno ostaje u funkciji. Ti problemi oko samog odlagališta otpada sežu u prošlost 15 godina, kad je odlučeno da se udio općine Marija Bistrica u poduzeću Komunalac Konjšćina od 20% proda. Dakle, ja sam tad vrlo glasno i jasno apelirao da se to ne čini iz jednostavnog razloga što mi nismo u situaciji okolnih općina, znači Zlatar Bistrice, Zlatara, Budišćine, Hrašćine, Konjšćine u to vrijeme, jer mi smo već tada imali ekološku bombu, dakle imali smo na svojem teritoriju smetlište Tugonica i tim činom, dakle prodajom udjela u Komunalcu Konjšćina, u to vrijeme Termoplin Varaždinu, smo se odrekli svih prava i na neki način nekog nadzora nad Komunalcem Konjšćina. Čitavo to vrijeme su se svakih nekoliko godina pojavljivala obećanja da će se to odlagalište otpada zatvoriti u nekoliko mjeseci. Sadašnja situacija zahtijeva da se zbog kompliciranosti ovog predmeta sve preda u odvjetničke ruke kako se ne bi pogriješilo u nekim koracima. Odluka o ispravku odluke, kako je to obrazložilo ministarstvo, teško da može biti zakonito, zato što je ispravak očitih grešaka predviđen člankom 104 Zakona o općem upravnom postupku, koji predviđa da se očite greške u pisanju, tipfeleri, mogu zamijeniti običnim takvim jednim ispravkom. Na zboru građana je odlučeno da se pokrene osnivanje udruge građana kako bi se što snažnije moglo utjecati na zatvaranje odlagališta u Tugojnici, oko kojeg očito ima previše zavrzlama, a da ne bi pobuđivalo sumnju da se sve radi na ispravan način. Prema želji gospodarstvenika da dobiju stručnjake, radnike koji će odmah nakon školovanja moći raditi bez dodatnog osposobljavanja, u Karlovcu se osniva regionalni centar kompetencija koji će školovati radnike za sve potrebne profile i zanimanja. Sporazum o osnivanju tog centra potpisali su predstavnici zainteresiranih tvrtki, obrazovnih institucija i Karlovačke županije. Uređenje i njegovo opremanje stajaće 70 milijuna kuna, a projekt sufinancira Ministarstvo znanosti i obrazovanja s 45 milijuna kuna. Potpisani sporazum o partnerstvu i suradnji na projektu uspostave regionalnog centra kompetencija u strukovnom obrazovanju omogućit će školovanje stručnjaka u elektrotehnici, računarstvu i strojarstvu. Prijavitelj je projekta kojega su svojim potpisom podržali predstavnici tvrtki i ustanova Tehnička škola Karlovac, za što je osiguran i novac. U Ministarstvu znanosti i obrazovanja dobili smo dva sektora: strojarstvo, elektrotehnika i informatika. Jedina županija koja u jednoj školi u Republici Hrvatskoj ima mogućnost
kandidirati dva sektora i to sa najvećim iznosom. Sve ostale škole imaju mogućnost 30 milijuna kuna za unapređenje strukovnog obrazovanja i usklađivanja potrebama tržišta rada. Karlovačka županija ima 45 milijuna kuna. Naš projekt težak je oko 70 milijuna kuna. Gospodarstvenici će u Karlovačkom centru kompetencije i sami moći kreirati obrazovni proces njima potrebnih radnika koji će moći početi raditi bez dodatne edukacije uz očekivanja da će ostati u Hrvatskoj i da u tom slučaju neće trebati uvoz radne snage. Mi smo kao županija prošle godine odobrili 822 radne dozvole za strance. 20 takvih dozvola smo odobrili 2016. godine. To dovoljno govori o velikom i naglašenom problemu nedostatka radnika za pojedina zanimanja i pojedine profesije i čitave branše. Ja moram reći da smo zapravo najmanje problema imali u strojogradnji i metalnoj industriji, iako smo 60 takvih dozvola morali i za to područje osigurati, baš upravo zbog toga što smo imali tradiciju dobrog obrazovanja i edukacije u tim branšama. Ono što je ključ ovdje su te moderne tehnologije, robotika, STEM tehnologije, strojarstvo, ovdje smo vidjeli, mi smo, odnosno naši stručnjaci su i malo i pripomogli ovdje u razvoju ovog centra kompetencije s nekakvim svojim savjetima, odabirima tehnologija. Vi morate dobiti gotovog čovjeka, a ne čovjeka koji godinu dana ne može apsorbirati ni svoj vlastiti trošak, svoje plaće, a kamoli sve ono što po proračunu dolazi na svaku pojedinu osobu. Centri kompetentnosti, odnosno centri izvrsnosti koji se osnivaju u Hrvatskoj, gdje je među prvima ovaj karlovački, trebaju školovati i ljude koji će moći prenijeti svoje znanje na druge i sudjelovati u projektima, posebno onima automatizacije i robotizacije, što je budućnost i jedina mogućnost rentabilne proizvodnje. Karlovačka je županija prva u Hrvatskoj prepoznala takvu priliku stvaranja neophodnih kadrova i prva predaje Ministarstvu znanosti i obrazovanja odgovarajući projekt, nakon čega će novo ruho moći dobiti i ova derutna povijesna zgrada u kojoj će biti smješten centar kompetencija. Glaukom je bolest koju često nazivaju tihim ubojicom vida. Dolazi bez simptoma, a posljedica može biti čak i potpuni gubitak vida. Potrebno je stoga preventivno djelovati i dolaziti na kontrole očnog tlaka, a potpuno besplatno to se može učiniti tijekom tjedna oftalmologije koji se održava u Bjelovarskoj općoj bolnici. Zbog zadržavanja tekućine u oku raste očni tlak, što se naziva očnom hipertenzijom. Zbog pritiska na živčana vlakna vidnog živca s vremenom može doći do njihova propadanja i oštećenja vidnog polja. To se stanje naziva glaukom, poznatog kao tihi ubojica vida, jer za razliku od brojnih bolesti ova dolazi bez simptoma. U tome je osnovni problem dijagnostike očnog tlaka, jer ljudi apsolutno ne osjećaju nikakve smetnje dok nije kasno. Tako da preventivni pregled i rano otkrivanje je ključ uspjeha i jedini način da se spriječi sljepoća je rano otkrivanje. Glaukom, svi smatraju zapravo da je glaukom povišeni očni tlak, no nije. To je zapravo jedna multifaktorijalna bolest koja je dovodi do propadanja vidnog živca, s time i vida, a nažalost na kraju može dovesti do sljepoće. I uvijek ga povezujemo s povišenim očnim tlakom, najviše zbog toga što je on jedini faktor rizika na koji mi možemo utjecati i možemo ga liječiti. Glaukom može biti genetski nasljedna bolest. Stoga redovite kontrole imaju veliku ulogu u prevenciji. Iz tog se razloga već petu godinu za redom u Bjelovarskoj općoj bolnici provodi akcija Tjedan oftalmologije. Prošle godine je bilo 300 ljudi, od toga smo 10% otkrili novih pacijenata. Svakako dobro je oglašeno, popularizirano i mislim da će biti rezultat. I ove godine. Priliku za mjerenje očnog tlaka iskoristili su i čelnici grada Bjelovara i Bjelovarsko-bilogorske županije. Pohvalio bi našu bolnicu, dakle Bjelovar, ali i posebice naš naravno odjel oftalmološki koji radi jednu jedinstvenu akciju na nivou Republike Hrvatske. Ovo je već poluobljetnica, 5 godina,
i to je ne samo, ja bih rekao, vezano uz preglede koje se ovdje rade. A kažem, pozivam još jedan put, neka svi dođu i neka prove očni tlak, ali i stanje očiju generalno, neka se zapravo promiče ukupno kroz taj tjedan nizom aktivnosti kulturnih, promotivnih i drugih, zapravo jedna važnost prevencije i brige za zdravlje. Treba reći kako se održavanje Bjelovarskog tjedna oftalmologije pohvalili Ministarstvo zdravlja Republike Hrvatske i glaukomska sekcija Hrvatskog oftalmološkog i optometrijskog društva. Krenula je sezona alergija, a trenutno je prijetnja alergičarima pelud stabala. U zraku je prisutna visoka koncentracija peludi čempresa i johe, dok je pelud topole, brijesta, ljeske, jasena za sada umjerena ili niska. Kako bi znali koja ih opasnost očekuje, alergičari bi trebali posebnu pozornost obratiti na peludne prognoze i peludne semafore. Prva peludna zrnca počela su lebljiti zrakom već u veljači, izazivajući kod preosjetljivih osoba neugodne alergijske simptome. Alergija na pelud ili peludna hunjavica najčešći je oblik alergije te je ima svaki deseti čovjek. Kako bi se pomoglo osobama koje pate od alergija, izrađeni su peludni kalendari koji predstavljaju grafički prikaz peludnog spektra u zraku. Trenutno sada situacija takva da su u zraku prisutne visoke koncentracije peludi čempresa, umjerene koncentracije visokoalergene peludi ljeske i johe, isto tako umjerene koncentracije topole i jasena. Pojava simptoma alergijske reakcije ovisi o stupnju alergenosti peludi i njegovoj koncentraciji u zraku. Iako se dominantno veže uz proljeće, već u siječnju počinju se javljati klasični simptomi osoba koje su preosjetljive na određena peludna zrnca. Peludna sezona počinje uvijek isto, odnosno peludna sezona traje tokom cijele godine, od siječnja do prosinca. S obzirom da je bila možda, ajmo reći, blaža zima, onda su vrijednosti iz niskih u umjerene pa i u visoke možda krenule nešto ranije nego recimo prošle godine. Poznavanje dinamike peludnih zrnaca jedan je od najvažnijih čimbenika za sprečavanje simptoma. Trenutno su dakle u zraku prisutne visoke koncentracije peludi, ljeske i johe koji su u biti uvijek dakle oni koji zapravo započinju tu peludnu sezonu. Nakon njih kreće breza, već smo primijetili par peludnih zrnaca u zraku, dakle visokoalergene breze i kroz par dana ona će vrlo vjerojatno, ako bi se nastavilo ovako lijepo vrijeme, preći iz umjerenih vrijednosti u visoke. Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar savjetuju kako spriječiti pojavu simptoma. Mi uvijek preporučamo alergičarima da prate našu peludnu prognozu na www.stampar.hr ili na mobilnoj aplikaciji Peludna prognoza. Isto tako da izbjegavaju izlaske u prirodu za vrijeme visokih koncentracija. Ako ipak moraju izaći, neka zaštite nos i usta sa maskama i shield kapama. Kad dođu kući, neka operu kosu, skinu odjeću, operuju, isto tako očetkaju svoje kućne ljubimce. Ako je ikako moguće, dakle da se za vrijeme tih visokih koncentracija zadržavaju ipak u zatvorenim, klimatiziranim područjima. I naravno da uzimaju terapiju propisanu od liječnika. Iz Nastavnog zavoda ispričali su nam što nas još čeka u narednim mjesecima. Započela je peludna sezona zapravo sa ljeskom i johom koje su visokoalergene, nakon toga slijedi breza koja je isto tako visokoalergena, poslije breze negdje tamo kraj ožujka, početak travnja, stiže sezona trava. Trave su isto visokoalergene biljke i onda nakon toga možemo očekivati za vrijeme dakle ljetnih mjeseci kolovoz, rujan, ambroziju. Proljeće je pred vratima, stoga oni koji pate od različitih alergija moraju pripaziti i držati se preporuka kako bi u što je moguće većoj mjeri ublažili neugodne simptome alergije. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Želim vam ugodnu večer.